Pomoći drugome, a za uzvrat ne tražiti ništa. Dora je rano naučila koliko je to bitno i počela volontirati. To je meni od malih nogu kroz aktivnost u župi, odnosno u crkvi, tako da je na sljedeći korak, osim pjevanja u crkvenom zboru, bio i sam čin volontiranja. Prvo s osobama s invaliditetom, onda i kroz rad sa udrugama i mladima. Danas je i njen dan, jer 5. prosinca obilježava se Međunarodni dan volontera. Volonter je i Leon, i to od srednjoškolskih dana. Volontirao je u volonterskom klubu Ekonomsko-birotehničke škole. Zašto? Kažete zašto? Mislim da svi od nas i oko nas vide da ima ljudi koji su u potrebi. I upravo iz toga se rodila ta ideja. Zašto ne pomoći onom koji je u potrebi? Ako smo mi u mogućnosti, možemo. Ja? Svrha obilježavanja Međunarodnog dana volontera, koji je proglasila Opća skupština Ujedinjenih naroda, je aktivnosti volontera i njihov dobrovoljni rad učiniti vidljivim na lokalnoj, nacionalnoj i međunarodnoj razini. Gdje najviše voliš volontirati? Najviše volim volontirati tamo gdje me najviše i trebaju. Evo, to je to. Za sve koji žele pomoći, navode ovi mladi ljudi, mogućnosti su brojne. Sve više mladih uključuje se zato i u velike volonterske akcije, kao što je 72 sata bez kompromisa, i svoje vrijeme nesebično daruju drugima. Sam čin da si nekome, odnosno sama spoznaje da si nekome pomogao i da si toj osobi izmamio osmijeh na licu, je tebi pokazatelj da radiš nešto dobro i da moraš nastaviti to dalje. Jer svaki zagrljaj starije osobe ili nemoćne osobe, topla riječ ili telefonski poziv njima jako puno znači, pogotovo ako nemaju nikoga da ih obiđe i da im pomogne. Nova znanja i vještine, samopoštovanje, nova poznanstva, osjećaj korisnosti i pripadnosti samo su neki od pozitivnih učinaka koje volonteri često ističu kao koristi volontiranja. Mene osobno su oni učinili boljim čovjekom. I ako sam ja mogao barem neki mali dio učiniti doprinosa da ovaj svijet bude bolji, ja sam toliko sretan, evo, i zadovoljan. Volontiranjem ističu dobiva cijelo društvo. Tako se razvija društvena solidarnost, tolerancija, stvara humanije društvo, socijalna kohezija i bolja kvaliteta življenja za sve one kojima je pomoć usmjerena.